Vi ste imenovani na mjesto ravnatelja, već od sutra vas čeka puno posla. Da, tako je, sve je to točno što ste rekli. Nažalost, evo, dijete je preminulo, što dodatno otežava cjelokupnu situaciju. Kao što ste i rekli, u subotu sam imenovana vršiteljicom dužnosti nakon što je temeljem upravnog nadzora razriješen dotadašnji ravnatelj gospodin Branko Medunić. Od jučer mi traje službeno mandat, maksimalno do godine dana, odnosno do imenovanja, u redovnom postupku imenovanja novog ravnatelja. Što će biti s bivšim ravnateljem? Bivši ravnatelj je u ovom trenutku još uvijek djelatnik centra, sukladno svim zakonskim odredbama. Znači, on je bio ravnatelj Centra socijalnu skrb Nova Gradiška, ugovor je bio na određeno. U ovom trenutku još uvijek djelatnik centra. Kad će biti poznati rezultati nalaza stručnog nadzora, je li, što ako budu loši, hoće li biti otkaza, sankcija? Kako je ministar najavio, nalazi stručnog nadzora bi trebali biti gotovi sutra, najkasnije preko sutra, i vjerujem da će to tako i biti. Znači, mi još uvijek u ovom trenutku ne mogu ništa reći šta će se događati. U slučaju da nalazi stručnog nadzora pokažu takve nepravilnosti koje će tražiti najteže sankcije, da, kao što je već i najavljeno, mogući su i otkaze. Najavili ste preispitivanje svih odluka koje su donosili djelatnici na spornom slučaju. Naravno, da, to je meni kao prvo ko novom ravnatelju, sa, iako je VD kao vršiteljica dužnosti, moje dužnosti, ja to moram tako na taj način prionuti poslu zajedno sa mojim stručnim djelatnicima koji će me dočekati. Ja se još uvijek pozivam i tvrdim da su to svi visoko obrazovani ljudi, pravnici, socijalni radnici i psiholozi, ljudi sa iskustvom, ljudi koji rade na terenu, i vjerujem da ćemo mi... da ćemo svi zajedničkim snagama prionuti poslu i uistinu da preispitati sve te odluke, i svi zajedničkim snagama moramo raditi na tom da se ovako nešto više nikad ne ponovi. Upravo kada smo kod tog ponavljanja, jeli, najavili ste i da ćete obaviti terenske očevide kod sličnih slučajeva. Da, naravno, svakako, to sam sad i upravo i rekla, ja ću zajedno sa svojim djelatnicima obići sve te takve i slične slučajeve na cijelom terenu, jel da? Koje pokriva Centra socijalnog skrb Nova Gradiška. Ključna promjena koju ćete uvesti je da ćete raditi s više odgovornosti, tako ste najavili. Da, naravno, evo, ko što i kažem, znači, utorak je novi radni dan, u utorak ću upoznat sve svoje djelatnike, i utorak je prvi, i odmah krećemo iz početka. Imali radni dan, jel da? Ima li u sustavu dovoljno ljudi? Nijedan ravnatelj neće reći u sustavu ima dovoljno ljudi. Ko što je vaš kolega rekao je sad u ovoj pripremi, da je negdje pročitao, čuo, jel tako, da na jednog socijalnog radnika dolazi 200 obitelji, to je strašno puno. I ne mogu ja sad reći da ima dovoljno ljudi. Nema dovoljno ljudi, ni jedan ravnatelj nikad neće reći ima dovoljno ljudi. Znači, ja apeliram i molim da bude još više ljudi u sustavu, da se smanji broj obitelji, znači po socijalnom radniku, jel da, kako bi automatski i sam posao dobio na kvaliteti. Bio je ovo set pitanja kolege Vedrana Balena iz Večernjeg lista. Gospođo Jugović, percepcija u javnosti je da je u ovom slučaju, kao i još nekim drugim, dosta krivice i djelatnika Centra za socijalnu skrb, konkretno ovdje u Novoj Gradiški. S vaše aspekta, dolazite na to radno mjesto, razgovarate s tim djelatnicima, upoznaćete ih, da. Smatrate li da je bilo njihove odgovornosti, ili ćete to tek nakon što se upoznate sa svime zaključiti? Upravo sad zadnje što ste rekli. Znači, ja dolazim, napominjem da dolazim iz drugog centra, ja nisam djelatnica Centra socijalnu skrb Nova Gradiška, ja sam ovdje imenovana vršiteljicom dužnosti, ja još uvijek ne poznam djelatnika, još uvijek nisam upoznata konkretno sa slučajem, osim dobila sam nalaz stručnog nadzora, pročitala sam to, želim vidjeti sam slučaj, želim razgovarati s djelatnicima, ne mogu ovako javno iznositi i bez da smo se uopće upoznali, da smo svi zajedno sjeli za stol, da čujem i njihovu stranu priče. Naravno da me zanima, naravno da ću se upoznati sa svim prije bilo kakvih možebitnih sankcija, ili ne znam. I naravno da ovisim i da moram čekati nalaz stručnog nadzora u sve skupa, jel da? Uglavnom dobijete svesrdnu pomoć ministarstva koje vam daje odrešene ruke da postupite po pravilu struke. Da, upravo to što ste rekli, odrešene su mi ruke, stalno sam u kontaktu s ministrom, s ministarstvom, sa svim stručnim službama. Hvala im u tome i vjerujem da će takva suradnja i ostati nadalje.
Hvala vam lijepo na ovom razgovoru i želim vam puno uspjeha od sutra u vašem poslu i naravno da se donesu pravedna rješenja. Ako treba netko odgovarati, u ovom slučaju neka odgovara, da se ovo ne ponovi nikada i nikome. Upravo tako. Ja apeliram na sve, svi smo dužni sudjelovati i prijavljivati i javljati, a s druge strane dužnosti Centra socijalne skrbi, svih javnih službi i doktora i liječnika i patronažnih službi apelirati, prijavljivati, a na nama je da odrađujemo dalje posao. Oprosti, još samo jedno potpitanje. Djelatnica koju se dovodi u svezu s ovom djevojčicom koja je imala zadaću obilaziti i obitelji pružati pomoć, psihosocijalnu pomoć, navodno je oboljela od korone. Ne mogu to potvrditi, jedino ta saznanja imam iz medija, evo to sa što ste mi rekli, službeno ne znam. To znači da je sutra nećete vidjeti? Ne znam, samo iz medija to znam. Hvala. Hvala vam.